Obnovljiva energija. Napajanje naše planete suncem, vjetrom i vodom. Hej, jeste li znali da postoji zanimljiva energija koja se zove obnovljiva energija? Dolazi od sunca, vjetra i vode. Hajde da vidimo kako ove energije djeluju. Postoji solarna energija. Sunce nam daje svjetlost i toplinu koje možemo pretvoriti u električnu energiju pomoću solarnih ploča. Solarni paneli su poput posebnih ogledala koja uzimaju sunčevu svjetlost i pretvaraju je u energiju za naše domove i škole. Sunčeva energija je sjajna jer ne zagađuje naš zrak. Zatim tu je energija vjetra. Vjetar je zrak koji se kreće oko nas. Vjetroturbine su veliki ventilatori koji se okreću kada vjetar puše. Kada se vrte, proizvode električnu energiju za naše domove i uređaje. Energija vjetra također je dobra jer ne stvara loše stvari u zraku. Postoje i hidroelektrane koje pravimo od vode koja se kreće poput rijeka. Koristimo brane i turbinu da uhvatimo energiju iz vode koja teče. Kada voda prolazi kroz turbine, proizvodi električnu energiju za naše gradove i mjesta. Hidroenergija je još jedan čist način dobivanja energije i pomaže nam da koristimo manje fosilnih goriva. Obnovljiva energija je važna jer zaustavlja zagađenje i pomaže u borbi protiv klimatskih promjena. Koristeći snagu sunca, vjetra i vode, možemo učiniti našu planetu čišćom i svjetlijom. Dakle, sljedeći put kad ugledate solarnu ploču ili vjetroturbinu, razmislite o fantastičnoj obnovljivoj energiji koja pomaže našem svijetu.